je iskreno dosta bitan klip. Iskreno ljudi, dosta bitan klip. Ali ajde da vidimo da li je Stevan opisao njegov TikTok jer je to nešto malo zanimljivije. Ljudi, pogledajte ovo, znači ovdje je malo... mislim, loše, ali ako hoće, nek objavi. Ja sam isfuzonao ono, on radi što hoće. Znači, Stevica ljudi kupio vape za 1 euro. 1 euro! Evo da vidite ljudi kako je to izgledalo, tračak atmosfere sa novogodišnje žurke od sinoć. Znači imali smo ljudi ovdje i igračicu kao što vidite iza. Kaže slomio ga Max. Stevica, kako se zove, ljudi puši vape ovo ono. Ali ne vape-uje stalno i nema nikotina, znači proverio sam ljudi, nema vape nikotina. Furo se Stevica, a evo je ovdje i ova igračica. Ali ona je gotivna zato što je ta igračica ljudi htjela je da se snima za klip. Lajkajte live, idemo na 200 lajkova. Tako da ljudi htjela je ova igračica da se snima za klip, ono, nije loše.